Gost Dnevnika je Martin Draguž, predsjednik HDZ-a 1990 i kandidat za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Zvanično izborna kampanja još nije počela, ali predizborna utakmica već traje. Možete li nam za početak reći vaša očekivanja od predstojećih izbora? Očekivanja su velika i značajna, prvenstveno iz nužnosti jedne ozbiljne promjene koju trebaju donijeti ovi izbori svim ljudima u Bosni i Hercegovini, samoj zemlji u cjelini, jer je očigledno da je ovo stanje neodrživo, da su svi parametri po kojima se mjeri standard čovjeka, građanina, pozicija, zaposlenost, iseljavanja, koruptivnost, nepotizam, izostanak investicija, stvaranja nove vrijednosti na tako niskoj razini da jednostavno ovi izbori moraju donijeti promjenu. U suprotnom, bojim se da će se ovaj status, odnosno agonija, intenzivno nastaviti. Zato smatram da su ovi izbori od izuzetnog, rekao bi, povijesnog značaja, jer sad smo skoro 20 godina od Daytona i možemo vidjeti šta su određene politike i određeni politički koncepti donijeli ovoj zemlji, njenim ljudima i narodima. I jednostavno, po našem mišljenju, sazrelo je vrijeme za jedan novi iskorak, za jedan novi ozbiljan početak, gdje bi političke opcije i ljudi, ozbiljni ljudi, kredibilni ljudi i zdrave političke opcije dobile političku potporu da mogu na jedan bolji i odgovorniji način voditi ovu zemlju.